Black Friday, odnosno Crni petak, krenuo je kao fenomen u Sjedinjenim Američkim Državama još od 30. godina prošlog stoljeća. Crni petak u SAD-u označava početak sezone božićnog šopinga, pada na dan nakon američkog neradnog praznika Dana zahvalnosti, koji se obilježava svake godine na četvrti četvrtak u studenom. Kako pada otprilike mjesec dana prije Božića i kako su se mnogi radnici oduvijek trudili spojiti praznik u četvrtak sa nadolazećim vikendom, petak nakon Dana zahvalnosti značio da će mnogi od njih biti kod kuće i u prilici za odlazak u šoping. Veliki popusti i atraktivne ponude kroz godine proširile su se svijetom, pa je tako šoping groznica zahvatila i Hrvatsku. S obzirom na pandemiju i uvjete u kojima se proizvođači, ali i kupci nalaze, ove godine s popustima krenulo se ranije, pa je tako i nekoliko tjedana prije samog Crnog petka krenula njegova uvertira. A najveći popusti diljem brojnih trgovina i trgovačkih lanaca očekuju se upravo ovog vikenda od 26. do 28. studenog.